Gospodine Manolić, našli smo se ovdje kako bi porazgovorili o nekim stvarima koje ste vi na otkrivanju spomenika Mahatmu Gandiju da. Spomenuli i što je izazvalo jako veliku pozornost javnosti. Da. Vi ste rekli da predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović ne može osvojiti ovaj mandat zato što je izbacila titul ubistvu iz predsjedničkih dvora i s time izgubila sve svoje šanse. Tako je. Što ste mislili kad ste to rekli? To sam mislio ono što osjećam osobno i što osjeća hrvatski narod u imenu predsjednika Tita. Njegovom postojanju, njegovim zaslugama, da je i ona sada sjedi u ovim predsjedničkim dvorima. To je zasluga Tita. A ona umjesto da se zahvali tim povijesnim ljudima naše najnovije povijesti, ona izbaci tu pistu van. Iako je ta pista preživjela tri u suverenoj državi Hrvatskoj, tri predsjednika. Predsjednika Tuđmana, predsjednika Josipovića, predsjednika Mesića. A zašto predsjednik Tuđman nije izbacio bistu pa, Josipa Broza Tita? Zato jer je imao jedno određeno jedno povjerenje koje je stekao kroz tih 40 godina života u Jugoslaviji. U predsjednika Tita, njegovu politiku, njegov značaj u politici, u međunarodnim odnosima. Sve njegov potez o svrstanosti u hladnom ratu među blokovima bio je značajan doprinos da ti blokovi nisu postali vrući blokovi. Dobro, to ste rekli na otkrivanju biste Mahatme Gandija koji je bio i u pokretu nesvrstanih i koji je bio između ostalog Tito Nasser Nehru. Znači to su bili nesvrstani čiju tekovinu je čuvao naš predsjednik, vaš prijatelj Stipe Mesić. Da. Mislite li da te veze sa nesvrstanima je trebalo njegovati dalje? Da. Hrvatska politika vanjska nije dovoljno posvetila pažnje da njeguje te zasluge koje je jedan čovjek postigao kao čovjek male nacije, nepoznate skoro nacije u svijetu, i kad spomenete na istoku, u bilo kojoj zemlji, Tita, svi će to znati. Ali ako spomenete Hrvatsku, samo ne, nitko skoro neće znati. Dobro, govorimo sada to ste spomenuli u kontekstu izbora za predsjednika. I onda ste rekli da bi Zoran Milanović trebao biti prvi kandidat i koji bi mogao zamijeniti Kolindu Grabar-Kitarović. Šta mislite, koje su glavne Milanovića prednosti, a koje su mu mane? Ja ne bi odatle počeo. Ja bi počeo osukobljavanje kakve snage nose Milanovića, a koje snage nose političke snage gospođu Kitarović. Da. Hoćete reći da gospođo Kitarović vode neke druge antifašističke, nisu to snage? Antifašističke, ona je već izgubila tu bitku. Tako. Dobro. Ona je na početku već izgubila bitku sa antifašizmom. A mi, kao nosioc antifašizma, je sada SDP. SPP. SDP, Milanović nije u SDP-u, on ima potporu SDP-a. Ja sam jednom naglasio da je to strateška odluka SDP-a, da jedna stranka, među njima jedna od najvećih naših, kandidira jednog čovjeka i za njega stoji cjelokupna stranka. A koje su kvalitete Milanovića u odnosu na Kolindu Grabar-Kitarović za mjesto predsjednika Republike Hrvatske u ovim izborima? Prije svega u operativnom pogledu on je bio predsjednik vlade u jednom periodu. Ima jedno iskustvo operativnog vođenja države na konkretnim pitanjima koja su u tom momentu nastala. No, međutim, njegovo
vladanje kao predsjednika vlade je obilježeno i jednim problemom koji se može usporediti i sa problemom Kolinde Grabar-Kitarović, kao što ste spomenuli, je taj da je napravio Lex Perković. Nije on tvorac Lex Perković. Lex Perković je ipak znanost, pravna znanost Hrvatske do koje je ona došla. Lex Perković nije bio ishodište za obranu ukoliko se želilo obraniti Perkovića. Ali njegov Lex Perković je bio osuđen od međunarodne zajednice. Znate da je Perković osuđen u Njemačkoj za ratni zločin koji je počinjen pod UDBA-om? To ne znam.